Drugarice i drugovi, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam, ali dozvolite mi da dva čovjeka posebno pozdravim, članove vaše organizacije. Jedan je dugogodišnji aktivista, ali i funkcioner SDP-a, čovjek od koga i danas možemo i trebamo učiti. To je naš bivši predsjednik kantonalnog odbora Fikret Musić. Drugi čovjek koga posebno želim da pozdravim je također član SDP-a, ali odnedan, novi član SDP-a. Vi ga znate s televizije, ali on nije bio političar, on je bio kapiten rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine, a danas je predsjednik rukometnog saveza Enis Ahirović. Imamo još 12 dana do izbora. Ja mislim da znam u određenim sredinama kakav će biti rezultat. Ali neću ovdje ta svoja razmišljanja da iznosim. Ali sam zadovoljan njim. Međutim, danas, 12 dana prije izbora, ja mogu reći da je SDP već dobitnik ovih izbora. Neću oduzimati vrijeme da vam govorim šta to znači u kojoj opštini. Ali ću reći šta to znači za Novi grad i Sarajevsku organizaciju. SDP u Novom gradu i SDP u Sarajevu je dobio Editu Sulejmanović. Mi smo sinoć bili u Srebrenici. Na ulasku u Srebrenicu nas je dočekao veliki plakat Srpska radikalna stranka, kaže Srebrenicu u sigurne ruke. A onda smo došli na skup SDP-a, gdje su kandidati SDP-a i Srbi, i Bošnjaci, i Hrvati, i ostali, govorili ne o velikim temama, nego o tome kako se ljudi u Srebrenici trebaju udruživati kako bi dobili poticaje, kako susjedna sela trebaju zajedno sarađivati da bi dobili sušnicu za voće, kako pojačati komunalnu infrastrukturu i šta ko od njih može uraditi konkretno za građane koje želi da predstavlja. A onda je izašao Hakija Mehodić i predstavio listu i rekao da na toj listi su ljudi koji nisu dijelili prošlost. Bili su na različitim stranama. Ali su se, kako Hakija reče, uhvatili za ruke u Srebrenici kako bi dijelili zajedničku budućnost. U Srebrenici. E ako može u Srebrenici, može u bilo kojem gradu Bosne i Hercegovine. Samo ću kratko reći, s kim imamo posla? Imamo posla s ljudima koji bi da grade autoput, a ne znaju mu izgovoriti ime. Imamo posla sa ljudima koji pripremaju odmah nakon izbora projekat objedinjavanja kantona. Pametni ste ljudi, znate šta to znači. Imamo posla sa ljudima koji, evo bili smo u Odžaku, iseljavaju Bosance i Hercegovce iz Odžaka, sinoć u Srebrenici iseljavaju Bosance i Hercegovce iz Srebrenice, a naseljavaju, znate koga na Iliđi. Sa takvim ljudima mi imamo posla. Čiji je to projekat? Šta taj projekat znači? Šta žele da naprave od Bosne i Hercegovine? Jel mi treba da odemo odavde? Pri tome nam sa televizijskih ekrana poručuju da ovdje teče med i mlijeko, da reforme pršte, samo mi to vjerovatno ne primjećujemo. E sad, mi možemo se jedni drugima jadati kako nam je teško, kako imamo posla sa neprincipijelnim ljudima, sa onima kojima su
kojima je važno podizanje tenzija do izbora, poslije izbora, kako Irfan reče, tenderi. A možemo i odabrati logičnije rješenje, da se malo manje žalimo jedni drugima, da malo više idemo na teren i da razgovaramo s ljudima i da svi zajedno pomognemo ovoj ekipi ljudi da u Novom Gradu napravi što bolji rezultat. Što se mene tiče, ja sam lično na raspolaganju da zajedno s ovim ljudima hodamo i ubijedimo što veći broj građana da je ovo pravi izbor i ja vam u to ime svima želim uspješnih 12 dana kampanje i da se zajedno radujemo rezultatu. Živjeli.